večer. Dobra večer. Ide. Ekipa Pričigira najprije svima čestitam prvi dan proljeća. Zatim vam čestitamo svjetski dan pričanja priče koji je danas. Ovogodišnja tema u svijetu je stablo. Mi zaista nemamo ništa oko stabla, ali smo uzeli biljke. I treće, čestitamo vam Pričigiri. Hvala vam svima koji ste došli na otvorenje i na dodjelu pričasti, budući da se ovdje ne očekuju neke posebne autorske priče, ali bit će, koliko sam čuo i toga, jer moramo čekati jednog uvaženog gosta, pa ćemo skratiti vrijeme pričanja nedelje do priče. Vi znate da direktori uvijek moraju skakati tamo kada je problem. Tako. Prošle godine kad Jadranka Kosor nije došla, onda sam ja isto pričao jednu priču o preljubima. Toga se neki sjećaju i tako. A ove godine opet me dopalo jer ćemo čekati ovoga slavodobitnika. Mi uvijek čekamo ove iz Zagreba, jedan. Ove godine mi ćemo odmah početi s pričom. Sad ću vam pričati. Priča je malo onako stručna. Ima 3 dijela. Ja ću to pokušati ispričati na šaljivi način, iako je tema tako dosta opasna. A zapravo je se riječ o tome da od kad postoji svijet, ljudi su se pitali tko je sretan, a tko nije sretan. Da li su sretniji muškarci ili žene? Odgovor je najčešće ovisio o tome koga ste pitali. Međutim, sve napreduje, pa tako i ocjenjivanje sreće. I u zadnjih 30-40 godina u cijelom svijetu pitaju ljude jeste li sretni. Onda oni odgovaraju, nismo, depresivni smo, malo smo sretni, sretni smo, mnogo smo sretni ili smo ushićeni. Ushićeni znači da je dao ocjenu 5 sam sebi. Kad se to dogodilo, danas već imate na milijone odgovora ljudi u posljednjih 40 godina. I onda se netko sjetio, neću vam reći ko, da to pokuša malo sistematizirati. I dogodilo se nešto zaista iznenađujuće. Ja osobno mislio sam oduvijek da su žene sretne. To je nekako mi bila možda i kompenzacija za sve ono što su one uvijek bile nekako potlačene, podcijenjene itd. Međutim, muškarci su logički, oni su po definiciji trebali biti nesretni. Jer najčešće nesreća kod muškaraca je, oni su to pretvorili u svoj imidž. Oni su baje. A žene su žene, njima pripada da budu sretni. A oni su nešto drugo. I onda se događa ovo o čemu vam želim pričati, a to je da su žene počele nevjerovatno napredovati. U svakom pogledu. Recimo u politici. U politici prije 30 godina 6% žena je u svijetu bilo u nekakvim parlamentima lijevo desno. Danas ih ima 28%. U obrazovanju u Hrvatskoj je prije 30 godina diplomiralo od svih koji su diplomirali 30% žena. Danas je to 59%. Ne bi vjerovali. 59% od 100 koji diplomiraju u Hrvatskoj su žene. Ili recimo na poslu. Žene rade sve poslove kao i muškarci, ali ostaje jedan problem, onaj s plaćanjem. Žene su manje plaćene i opet je tu jedno iznenađenje. Najveća razlika među muškaraca i žena u plaći je u
financijskih institucija. Banka. To je malo čudno, ali tako istina. Ne samo u Hrvatskoj, nego ovo govorim za cijeli svijet. Međutim, najinteresantnije promjene dogodile se u obitelji. Prije 35 godina žena je u tjednu radila u obitelji 21 sat. Danas radi 17. Muškarac je prije istih tih 35 godina radio 6 sati, danas radi 13. Znači, muški su samo divnim mjestom. Ili recimo isto je jedan podatak, ja sam ekonomista pa nešto me brojke idu. Boravak s djecom do 13 godina, kasnije se više ne računa. Žene su tada boravile 3-4 sata s djecom dnevno. Danas isto toliko. Ali prije 35 godina muškarci su s djecom provodili 1,5 sati, a danas provode 3 sata. Sad zapravo, kad bi se preselili nazad 30 godina unazad i gledali na svijet šta će se dogoditi, nitko ne bi vjerovao zapravo da će muškarci postati žene, a žene da će postati muškarci. U takvoj jednoj krasnoj priči koja vodi ravnopravnosti, uvijek ima neki ali. Taj ali je suština ove priče. Naime, sve to što je ženama davano, one su to uzimale, ali nisu se oslobađale onoga što su već prije imali. I onda se dogodilo da je 1991. godine sreća muškaraca na našoj planeti nadmašila sreću žena. Prvi put u povijesti muškarci su sretni od žena. Kažem vam, to je na milionskim uzorcima i vrlo je to svjetno počelo. Od tada muškarci brže ili još sve sretniji, a žene ili ostaju ili su nesretni. Napravo ja mislim da je tu riječ o jednoj nevjerovatnoj uroti. Da kažu da je put prema paklu popločan dobrim namjerama. Vjerojatno su muškarci imali dobre namjere, ali došlo je sve negdje tamo gdje nije trebalo. Posebno iz razloga. Jer ko je donio sve te zakone s kojima su žene izjednačene? Muškarci. Jer oni su bili u parlamentima, u skupštini. Vidite, ovo je ozbiljna priča, jer hoćete da ja dalje nastavim ili ne? Ajde, dobro. Drugi dio se odnosi na životni ciklus. Znači, muž i žena, ožene se i tako dalje, dica, unuci, na kraju Bog doviđenja. I sada u tom vremenu, do 32. godine, muškarci su izrazito nesretni od žena. A je to nekako zaključiti, znate, one tamo gledatelji tamo barulje, nemaju pojma ni žive, ni kakvi su, a žene već su sretne. Tada dolazi ženidba, 31 kod nas, u Americi 34 godine, i u tom trenutku sreća muškaraca počima rasti. Oni su još uvijek manje sretni nego žene, sve do 46. godine. Nakon 46. godine ukupna sreća muškaraca prelazi sreću žena. A još ima nešto. Prije u 38. godini sreća muškaraca o financijama prelazi sreću žena o financijama. Što nije nepotrebno. Zapravo, to je jedan ovako skok, jedan preskok u kojem se događa da kasnije muškarci su izuzetno sretni, žene nisu nikako ili slabo. Meni se čini zapravo ono o vragu, koji skok na skok dolazi na vrata, puni negdje tako to sve skupa izgleda. Sad dolazi još jedna mala priča za kraj, pa će ovo sve skupa na neki način razjasniti, a to je sljedeće. U
svijeta se anketiraju ljudi od sreće, u Hrvatskoj nije, to je tako zgodno. Ali, ja sam profesor na ekonomskom fakultetu i već 9 godina ja pitam studente jesu li sretni. To su isto tako, to je 50% svih studenta se anketiraju. Znači, to je dosta ozbiljna priča. I tamo vam je ispalo sljedeće. U 9 godina, samo u jednoj godini su žene studentice bile sretnije u društvu. Što zapravo je nelogično u odnosu na ovo što sam vam prije ispričao. Dakle, koji bi tu bili razlozi? Mi smo našli 3, jedan je ovo depresija, drugi ne možeš naći posao, a treći razlog koji je specifičan za žene na ekonomskom fakultetu, jer to je ženski pretežno fakultet, oni ne mogu naći frajera. I počima strah od toga da će završiti fakultet, a neće naći partnera iste kvalifikacije. I postoji nesret. Možete misliti da to nije tako, ali ja vam kažem da je. I sada gledajte ove naše jadne studente. Ima ona jedna sportska, u prvom polovremenu su igrali loše, u drugome su malo popustili. E tako je s njima. One su već sada nesretne. A što će im se dogoditi kad dođu u ove svjetske trendove, pa još više se. Mi smo se dogovorili da vam ja ovo ispričam, iako to nije klasična priča, iz 2 razloga. Jedan je razlog što iza nas dolaze ovi koji će pričati o smaku svijeta 2012. Ja mislim da im je ovo dobra ovako predigran. A drugo, to ja smo odlučili da ipak malo poboljšamo tu krvnu sliku sreće. Mi znamo da na... možeš. Već 3. godinu na Pričeginu se zadnja večer zove priča o sreći gdje svatko od vas može sudjelovati. Prve godine kad smo to radili, možda nekih 2 tjedna prije toga se pojavila jedna novinska anketa u Slobodnoj Dalmaciji, prenijeli su i druge novine. Naprosto možete li nam opisati koliko ste sretni. Indeks sreće po hrvatskim županijama je mjereno, bio je najveći u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Zašto? Ne znamo. Međutim, 3 dana kasnije mogući odgovor se pokazao. Tad je objavljeno istraživanje o identificiranim i, kako bih rekao, klasificiranim, registriranim bolesnicima od psihičkih bolesti. Najviše bolesnika psihičkih je također u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Dakle, te priče o sreći i nesreći, o smaku svijeta i ne znam čemu uvijek imaju i drugu stranu. A sad na ono što je Pero zamislio, to će biti zabavno. Prije toga da vas obavijestim da na Facebooku postoji klub prijatelja Pričegina koji ima 750, od toga 90% su žene. A mi smo odlučili povećati tu razinu sreće. Najprije ćemo 2 damama pokloniti cvijet. Nismo se nikako mogli dogovoriti oko kriterija, pa smo uzeli jedan čisto lutrijski. Pero će zamisliti jedan broj od 1 do 10, prva dama koja se javi i kaže točno taj broj dobit će to ovu ružu, a ima i vlastnu kriteriju. Pero, ti si zamislio, jesi? Ja sam zamislio još jutros. Nisi se predomislio? Onda da ja prvi. Ajmo, od 1 do 10 ti prvi. Ajde. 17. Vi ste iz moje rubrike, to ne. 3. 5. Ništa. Ko je rekao 8? Ništa. 7. Maka. Čaka, ne morate 15 brojeva, vi niste svojni. Nemo dalje. Koji bi vi, gospođo, broj? 18 niste njegov. Evo ova mlada dama koja nije dobila nagradu na
natječaju. Vaš broj je 10 nije. 1 nije. A koji je još ostao? Nemate pojma, ja sam sebi ja kružim. 8, ko kaže 8, njemu smo mi odgovarali. Ko je reka 6? Evo ga broj 6. Sad ovako, s obzirom da je u kategoriji brojeva od 1 do 10 potrošeno gotovo sve između 11 i 20, ja vas molim, evo, od 21 do 30, samo sekund, ja sad na brzinu, zamislite na ovo kako ću čekati. 21 do 30, ajde može, jesam? Je? Je? Ne? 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 Evo, nema više dužnica. Ne? 24. Niste rekli 24. Niste rekli. Ajde, niste mi preda rekao. A ima još? Evo. Ja, ima. Šta je sad? Mi smo danas odlučili podizati razine. Prašak za rublje, šta je još? Imamo za sude. Renato i ja imamo po jednu kovertu. Tako, kuvertu, ajde. I unutra ima poklon bon od 500 kuna. Je polireno na 2 komada, svaka je polovica grana. To je jedna mala trapula. Vi znate Lindu Makijević? Karla. Karla. I sad mi vama damo 500, a tamo postole koštaju 1000 i ubit će vas muž. Ali sve jedno. Mi ćemo 2 damama uručiti ove. Tako da budu sretne što ih je muž ubio samo zbog 1000. Evo, ko prvi digne ruku? Eto nas. Mi špijeli sreću dijeli. Eto sve smo podijelili. Mi sve podijelili, od Milanovića nikako. Nikako, šta ćemo sad? A sad ćemo proglasiti šta je bilo i kako je bilo na natječaju. Ovako ćemo onda vidjeti. Ja sam danas zagnjavio svoju sretnu suprugu da mi isprinta, moj printer doma je u Hvaru, pa mi ona sretno isprintala kompletnu listu svih kandidata za ovogodišnju, dakle 3. pričest, i sve je to lijepo bilo posloženo po rubrikama i tako donijela mi je doma u 2 kopije, kako sam i zamolio, i ja sam bio sretan i ja sam to stavio u svoj rusak. Sad sam ga ovdje otvorio kad sam došao i vidim da zapravo nisam stavio rusak. Htio sam vam nabrojati svih 20 kandidata ove godine, za koje je na portalu NetHR glasalo gotovo 10.000 ljudi, odnosno danas su mi službeno potvrdili, tako kažu, gotovo 10.000 klikova. Sad ja znam da je Pero kliknuo jedno 8.000 puta, ja jedno 2, ali ovih 1000 se isto računa. Zazam se. Doista to su ljudi prihvatili, evo već 3. godinu sasvim dobro. I sad smo uz pomoć metode koja se primjenjuje obično samo u Hollywoodu, uspjeli dobiti popis zadnjih 5 finalista koji su bili posljednjega tjedna u konkurenciji. Dakle, ocjenjivala se priča, ocjenjivao se autor i žanr koji su nam najbolje, najefektnije ili najčešće ili najpedastije, kako god, najprodavani kroz zadnjih 12 mjeseci. Mi to zovemo Dioklecijanska godina, od ožujka do ožujka, kao starorimska, od Pričigina do Pričigina, da su znali za Pričigin, tako bio zva Pričigin
zimska godina. I ukratko, rezultati su, samo sekundu. Ovo je već 6. Pičigin, treba ga čana za čitati godine. Dakle, peto mjesto je osvojio Radimir Čačić sa svojim putopisom Sude mi. Dobio je 330 glasova. 4. mjesto dobila je autorica Nevenka Bečić. Naslov je Hajdemo u planine. To je bio priručnik za preživljavanje u divljini. Dvojili smo malo hoćemo li staviti kao žanr priče za djecu, nečake i susjede. Ona je dobila majko mila 404 glasa. 3. mjesto dobili su odabrani sudski spisi Ive Sanadera, Prijatelji stari gdje ste, 419 glasova. 2. mjesto Put putujem, historijska novela Jadranke Kosor, 579 glasova. Da bi, apsolutno, od samog početka je to zapravo bilo prilično izvjesno, sa 1149 glasova ukupno dobio Zoran Milanović za svoje pismo o namjerama, a šta da radim. Dakle, mi smo ga zvali, kao i prethodne dobitnike, prethodnih 2 godina, dakle Stipu Mesića i Jadranku Kosor. To nije naša proizvoljna odluka, to je odluka glasova nekoliko tisuća ljudi. I što god mi rekli ili mislili, on je prvi koji nam se odazvao od dosadašnjih dobitnika. Evo, ja sam njemu uputio pismo, onako fino, jeli, da je on pobjednik i da tako, jeli. Kako lijepo jedno pismo sam uputio. I s obzirom na veze koje imamo sada tamo u vladi, ima neke veze tamo u vladi, počelo je lobiranje da mi njega dovedemo u Split, odnosno da on dođe. No, to se kao što vidite do ovog trenutka nije dogodilo i mi znamo da se neće dogoditi, Renato i ja mi znamo, iz razloga što je predsjednik vlade Republike Hrvatske Zoran Milanović nama uputio pismo. Prvi put u povijest... Navodno ga je smišljao cijeli dan, zato vam se činilo da sve nekako u Hrvatskoj stoji. To je prvi put u povijesti Pičigina da nam se neko iz Zagreba uljudno javio. Obično nije bio slučaj, nego jednostavno nikako se nisu javljali. Ovdje imamo zaista jedan ugodan izuzetak. I to pismo je ovdje u mojim rukama. Ja ću moliti Renata koji je već uzeo naočare da vam pročita. Nemojte misliti da se utirajemo bilo kome, jer nakon što Renato pročita pismo, bit će vam sasvim jasno da se vi nikome ne utiramo. Ovo zbilja je, ovo nije neka zazancija, ovo zbilja je danas stiglo sa e-mailom predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Dragi Pičiginovci, šok i nevjerica bile su moja prva reakcija na vijest da sam u tako žestokoj konkurenciji, zahvaljujući glasovima publike, uspio izvojevati pobjedu za svoju javnu priču, a šta da radim, pismo o namjerama. Treću pričast ću pamtiti kao svoju prvu nagradu osvojenu u mandatu. Nadam se samo da me pritom Radimir Đoni Štulić neće tužiti za krađu autorskog dijela i da me ozloglašena akta neće zbog istoga progoniti. Ipak ne mogu sakriti zadovoljstvo da sam za sebe ostavio čak dvoje Splićana. Bio sam prilično iznenađen da je gospođa Nevenka Bečić tako nisko plasirana sa svojim prvijencem Hajdemo u planine. Ipak je riječ o jedinstvenom dijelu, posebno važnom za sve Splićane u zimskom periodu. Meni osobno najzanimljivije je i nadasve poučno dijelo Prijatelji stari gdje ste, autora također vašeg Splićanina Ive Sanadera. I kao zaključno, nadam se da će autorica drugoplasirane historijske novele Put putujem konačno pronaći svoj put. Žao mi je da uživo ne mogu zahvaliti na vašoj pričesti i osobno sudjelovati u Pičiginu,
tom veselju, kako mi to volite reći. Znate kako je, prešao sam s pisanja pisama namjere Dioklecijanove 11. na sljedeći nivo u 2012. u kojoj upravo tražim odgovore na svoja pitanja. Stoga sam htio bar ovim pismom s namjerom iskazati svoju podršku i pogurati vas da i u ovim vremenima sveopćih štednji izdržite i održite na životu vaš jedinstveni festival. Još jednom, hvala na primljenom sakramentu i iskrene čestitke i najbolje želje vašem festivalu koji njeguje pričanje i slušanje, vještine što nam u svakodnevnoj komunikaciji sve češće nedostaje. Nekima doduše više slušanje nego pričanje. I na kraju, umjesto kurtoaznog pozdrava, poslužit ću se omiljenim pozdravom splitske legende Milorada Bibića Mosora, zdravi mi i veseli Bibi. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske, Zoran Milanović. Čovjek je to Klaus pokazuje da vi vjerujete da je to poslao. Ovako, meni je to poslao Pero Filipić i rekao da je to poslao Zoran Milanović. Ja pretpostavljam da to doista jest njemu stiglo. Ovo je sigurno poslao Zoran Milanović. Tako da novinare ne mogu upozoriti da će im davati kopiju kasnije. Ovako, dakle, mi smo to odradili budući da pravila prve, druge, treće i svake sljedeće pričasti nalažu da dobitnik, pričasnik sam preuzme nagradu. Nisam čuo od Zvukovića, zanimljivo, sad sam izgubila. Dakle, on je došao osobno preuzeti nagradu, tako da nama ova vrijedna skulptura ostaje i za dogodine. Trošak će nam biti samo promjena ove tablice, koju smo do sad već 3 puta mijenjali. Ja ne znam, Pero, imamo li još da? Ili ćemo polako uvoditi u priču o smaku svijeta? 20. Imate li nešto nas pinga? Ja i Renato više nećemo ovdje biti. Evo ga. O, ne. Zaboravili ste na crkvu, tamo nikako ne napravili. A, što je? To što je ono naš. To je istina. Ja se uvijek sjetim onoga pokojnoga i svetoga Duge, jer kad su ga pitali o celibatu. Onda je on rekao, nema pojma, to sigurno neće biti za moga života, ali kad moj sin naraste, bit će sigurno.